Veliki pozdrav svima. Sa mnom na kanalu je Dino Kečević. Dino, dobrodošao. Hvala na pozivu, Jure. Ja ću ti prvo reći koji je moj razlog zašto sam te ja odlučio ugostiti ovdje na, na kanalu Kripto Teme u rubrici ovaj, gosti, gosti na kanalu. Zbog mindseta koji mi je jako interesantan kod mlade generacije, zato jer kako se probit kad imaš 18-19 godina? Ako se ne varam, ti imaš 18 još uvijek, je tako? Uh, 19 imam no. sad trenutno. O, pa ti si već jak igrač onda. Znači. Napunio si 19 godina. Jedna od tvojih izjava koju sam vidio u medijima rekao si do 22. godine biti ću milijunaš. Da, istina. Reci mi, da li si ukalkulirao to da će Hrvatska uh, izbaciti kunu tako da sad cilj mora biti u eurima? Uh, pa, rekao sam to u doba uh, kad još, ja mislim, nije ni bila kuna da, će, da ćemo je maknuti, ali mislim svakako ovoga da ću se prebaciti na euro. Šalim se, šalim se. Nemoj, nemoj sad ovo shvatiti ovaj, depresivno pa odustati od svog cilja. Ma, o, nije stvar u novcu, stvari u drugim stvarima o kojima ja sad želim popričati s tobom. Malo ćemo o investiranju, malo ćemo o mindsetu, malo ćemo o, o edukaciji, međutim, vratimo se na razlog zašto sam ja rekao, želim Dina ovdje na kanalu. Kako? Dečko od 19 godina može uspjeti ovdje na Balkanu, na brzinu, onako u ovome modernom svijetu. Svi znamo recept. Recept je uh, fake it till make it. Recept je uh, slikaj se u skupom automobilu, slikaj se u skupoj vili uh, koju si iznajmio, uh, uh, stavi fake sat na ruke, slika se s nekim modelima, u nekoliko svjetskih velegradova, znači, malo, još tu malo nabaciš malo teretane, pričaš o uspjehu, napraviš neki kurs koji košta 500 dolara, to sve dobro oglašavaš preko TikToka, napraviš jednu vojsku svojih sljedbenika kojima ćeš plaćati, kojima ćeš plaćati 40, 50, 100 dolara ako njihove objave o tebi ovaj, dosegne 40, 50, 100 tisuća pregleda, napraviš jedan funnel, jednu mrežu od 30, 40 ljudi koji rade za tebe objave, koji generiraju 100, 200 uh, milijuna pregleda godišnje na osnovu tih pregleda po zakonu brojeva, sve to dovodi na tvoj kanal, ljudi kliknu, kupe kurs i ti si milijunaš. To prolazi u svijetu, fake it till make it. I onda ja gledam neki dečko iz Hrvatske, i odabrao drugi put. Čovjek na LinkedInu radi konekcije, čovjek na LinkedInu ima preko 10.000 followera na poslovnoj društvenoj mreži, čovjek koji brije svoj film. ja kažem, e ova priča mi se sviđa, idem to malo prekopati, ovaj nije fake it till make it, ova budala ide težim putem, treba će mu do 35. do miliona da dođe, ali čini mi se da će doći. Eto, to je razlog zašto sam te htio ovdje dovesti na kanal, da malo vidimo koji je to mindset u tvojoj glavi koji se razlikuje od mindseta ostalih klinaca tvoje generacije investiraš, vidio sam tamo u dionice, investiraš u kriptovalute, ali ono što je najvažnije, čini mi se, investiraš jako puno u svoje znanje, je li tako? Tako je, naravno. Čitaš puno knjiga? A, a, pa čitam poprilično. Sad ovoga a, uvijek treba ono napraviti nekakav razliku između toga konzumiranje sadržaja i primjene sadržaja, tako da ja mislim da uvijek ona bolja stvar kad već čitaš nešto ili slušaš podcast ili kako god već radiš na sebi, gledaš kurse i slično, da uvijek moramo imati taj dio gdje ćemo mi to naučeno zapravo primijeniti na svojem životu. Odmah ide testiranje. Pa da, moramo. Ono, mislim, inače, jednostavno, čitanje knjiga nema puno smisla ako mi to naučeno ne primijenimo. Apsolutno. To je ono što kažu, znaš što je sreća u životu? Kad se susretnu, spremnost i prilika. E, tako je, tako Edukacija, je. podcasti, čitanje, upijanje, upijanje, upijanje znanja, nema smisla ako sam ne prepoznaš priliku i onda iskoristiš sa svim tim znanjima. Reci tako mi, ovaj, investiraš? Da, uh, da, da, da. U što investiraš? Uh, pa najviše investiram u kripto, mislim od svega u kripto i... Uh, Uh, još sam, to, to sam prije radio više kog linac, ono 13-14 godina. Uh, Kupao sam recimo neke stvari na njuškalu, od knjiga, tenisica, filmova, raznih tih stvari. Uh, sličica također, ono, Yu-Gi-Oh!, Pokemon i slično. Ja to kupim, ono, dosta istražujem tu tržište, bilo naše, bilo strano, i ono, uspoređujem cijene, ja vidim ono, ok, ako je neka knjiga, na primjer, 200 kuna na tržištu, ovaj prode frajer za 50 kuna, valjda je našu u podrumu, ja ono bam zovem lika, imam e, dobar dan kao iz Zagreba, da, da, da možemo se naći, e, kupujem knjigu i ja odmah za drugi dan ili za par dana stavim bam za 150 kuna i tako sam zarađivo neki, neki svoj prvi džekvarac. Pre dobro, Pre dobro. <laughs> Do, dobar još je kad ne moraš doma. Kad ne moraš doma ovaj, pitat novce. Ma da, definitivno. To mi je, to mi je uvijek bilo koma. Znaš, ono, nekako mi je neugodno. Ono imam 19 godina, hvala Bogu, živ sam, zdrav sam, mogu sam napraviti svoje novce, to je sam ovoga zaraditi, Tako, onda mi nema smisla pitati roditelje. Pre dobro. Tako, Gary vi kojeg si rekao jednom da, da pratiš, oni dan danas, bez obzira što ima tisuće i tisuće zaposlenih u svojim kompanijama, bez obzira što vrte milijone dolara prihoda, čisto za informaciju, ne znam da li znaš, samo na, na We Friends čovjek je zaradio 93 milijona dolara. Da, da. Znači, Gary, vi dan danas pa sjedne u auto sa frendovima i ode na neki garage sale. Garage sale, i Za 2 dolara neku igračkicu, da bi onda prodao to za tri dolara, malo se igra s takvim stvarima, čisto ono zbog nekog tog poduzetničkog adrenalina, da se vrati ono na, na, na korijene, kako je to sve nekad, kako to sve nekad krenulo. A reci mi, u kriptovalutama, na što me zanima? Imaš 19 hmm. godina, znači radiš, trudiš se, boriš se. Uh, kako... Uh, kako napraviti taj odmak kod, kod, kod sebe i kod tvoje generacije kad dođe želja za investiranjem u kriptovalute i imaš 19 godina i onda shvatiš kad je bila prilika zakupiti Bitcoin da si ti imao 7-8 godina, da je to bilo jedno davno vrijeme za tvoju generaciju i da sada investiranje u Bitcoin i neke velike kvalitetne stabilne projekte koji će ići dugoročno kroz dvije, tri, pet, šest, sedam godina možda puta tri puta, recimo ajmo na puta tri se zaustaviti što je za neke investitore koji ulažu 100, 200, 300 milijuna dolara, milijardu ili tako dalje, su veliki puta, puta x iznosi, za njih je puno i kad naraste 10%. Međutim, koliko je za tvoju generaciju teško kad ti vidiš, aha, ja sad trebam odvajati od džeparca, raditi poslove sa strane, izmišljati toplu vodu, truditi se, ići na posao, žrtovati sve živo u, u svojoj mladosti, platiti svu tu cijenu da bi ja 20% uzeo. I onda kolika je želja za pretragom, za potražnjom nekih projekata recimo koji nisu toliko popularni, da li trošiš puno vremena na to, da li tražiš neke projekte po koji market kapu koji nisu niti u top 100, nadajući se da ćeš možda nadoknaditi to da ti je malo 20% da tražiš taj puta 5, puta 10, jer znaš da ako si stavio negdje 1000 kuna, želiš bar puta 10 uzeti, pa da imaš 10.000 za onda staviti negdje, pa sa tih 10 da napraviš 20 i tako dalje. Koliko je teško pomiriti se s tim da je možda za tvoju generaciju vrijeme za Bitcoin prošlo i da treba agresivno tražiti hitno neke nove stvari, nove projekte. Uh, pa ja, evo, iz svog iskustva ne bi rekao da je, iz svog istraživanja, definitivno ne bi rekao da je Bitcoin vrijeme prošlo, prošlo. Pogotovo zato što, mislim, koliko je sad Bitcoin, 20-21 tisuću kad sam gledao i to je ovaj tjedan prošljanje <tus> još bio 16-17 tisuća dolara. Tako da, mislim, da definitivno nije, nije nikakav kraj, ništa nije tu gotovo. Mislim da smo tek na samim pošecima primjene. Baš, mislim, ono, i danas možemo čitati a pogotovo je to bilo zastupljeno sad kad je bio malo bull run, sad kad je već onoga sve depresije i to manje mediji pišu o tome, ali uvijek vidimo da su ovi veliki hedge fondovi i ostala ekipa, da ono stalno istražuju ono milijarde dolara, stavljaju aktivno o, u kripto i slično. Tako da mislim definitivno da ta priča nije gotova. I sad što sam je pitao oko ovih nekakvih 10-20% je to dovoljno. O, pa ja mislim da definitivno je, jer uh, ja inače sam dosta proučavao iz tog market tržište, uh, dioničko tržište, uh, Warren Buffett mi je jedan ono od uzora, on je ono legenda na Wall Streetu. I čovjek je radi ono, ajmo reći da znači SP, to je SP 500, to je indeks 500 najvećih kompanija SAD u SAD-u. Uh, on prosječno daje nekakvih od. Uh, pa ajmo reći o nekakvih 10 do 11 posto godišnje to je ono nekakav prosjek kod kroz zadnjih recimo 200 100 godina uh, i sad interesantno je da ekipa koja uđe u kripto oni ako ne dobiju ono puta dva u prvih tjedan dana oni odustanu i to je totalno krivi mindset za imat zato što ekipa koja je na dioničkom tržištu ako samo pobjedi taj S&P, oni su doslovno legende, o njima se pišu knjige. Pogod, mislim Warren Buffett nije poznat ni po čemu drugom i svi ostali ti poznati investitori nego po tome što su pobjedili taj S&P koji ide 10 do 11% godišnje, oni su recimo a, zarađivali 15 ili 20% godišnje što je brhunski. A u kripto ako neko ne zaradi kao što sam rekao ono dva puta 2, puta 3, puta deset, odmah je ono kao, ma, prevara, ne valja to, slabo je to, spor, spor je to novac, ali uh, pogotovo sad u ovom depresivnom tržištu. Ja sam, inače, uh, dosta sam objavljivao oko kripta uh, prošle i godine na svom Instagramu i meni su uvijek javili na ono neki Dino, imaš neki savijet, vamo tamo, i uvijek je bilo toga, A sad kako je ova depresija, mislim, depresija u tržištu, ovaj bear market, ono sve manje i manje poruka bude kao da ekipa je baš zainteresirana za kripto. Mislim, samim tim vidimo da su i Google pretraživanja za Bitcoin, za kripto tržište u ono maltene na all time low. Tako da, mislim, jako je mala zainteresirano za kripto, ali baš mislim da su ovi trenuci ono vrhunski, vrhunski, da ih treba iskoristiti jer kad ljudi općenito nisu zainteresirani za nešto, tu je velika prilika i kao što je rekao Rockefeller, ono, kad je krv na ulicama, tad je pravo vrijeme za kupovinu. Znaš da je jedan od tvojih uzora, Warren Buffett, on je protiv kriptovaluta, tako? Znam da je on protiv kripta, zajedno sa svojim partelom Charlie Mangerom, vrlo često na svojim konferencijama priču loše protiv kripta, ali mislim, ja njih ne krivim mislim, ekipa Manger ima malte ne 100 godina, a ova ima 91, je. tako da... ali, znaš zašto sam ti to rekao? To je podatak koji ti znaš, ali ne znam da li ti znaš podatak da je, da je Warren uložio u Nubanku, jednu od najvećih banaka online u Južnoj Americi koja ima 54 miliona korisnika i koja znači on zarađuje sa tom kompanijom na, na onome za što on misli da ne valja, što, su, što je bitno što su kriptovalute. Znači njegova kompanija je uložila u nubank, 54 miliona korisnika, znači nije za frkancija, nije to mala, mala stvar. Uh -huh. Znači, uh, kad je lovo u pitanju, uzet ću lovu, a vama pričam da, da to ne valja, da od toga nema ništa. Da, Uzim um, dolazimo, i na kriptu. Da, da, da. Sad dolazim do onog citata, ono, uvijek se fokusir zapravo gdje ide, šta radi čovjeka nešta priča. Mislim, vore vjerojatno zbog svih tih, mislim, on je jako poznat, on je legenda, šta on kaže na, na tim svojim konferencijama, ljudi si to gledaju, ono, milion puta međusobno si prosljeđuju informacije, tako da mislim Don je na, nažalost prinuđen govoriti protiv kripta, što svakako razumijem, kao i brojni ovi veliki milijarderi i sl. Što je, što je opet normalna stvar. Ali evo ga, treba se fokusirati where money goes, zapravo gdje ide njegov novac. Pa gledaj, ti imaš i na Balkanu, ovdje, na ovom našem području, jake investitore, ljude koji sa milionima, desecima miliona a, dolara, ne kuna, nego dolara, koji ulažu u razno razne a, velike kompanije i tako dalje, i oni su nastrojeni protiv, protiv kripta, na primjer. ja razmišljam zašto on ima nešto protiv. Kužeš? No. Zašto taj, ne, nećemo ga sad imenovati, Pero Perić, koji je jedan od najjačih investitora tu na Balkanu, konstantno pljuca kriptovalute, čekaj malo, ako se ne sviđa pa ignoriraj međutim ja onda razmišljam čovječe na drugi način ja onda razmišljam na drugi način ima uporišta zašto oni pljucaju protiv kripta recimo ovo je neka hrvatska kompanija dobro ovo je neka hrvatska kompanija koja je na burzi dobro i recimo 80% posto te kompanije su vlasnici uh, ovih pet ljudi koji se međusobno poznaju dobro. 80% i ona ima svoju stabilnu cijenu, recimo ovo je čart, godinama st stabilno stoji, neki lagani rast, ništa, ništa specijalno. Ali oni tu imaju dividende i tako dalje, dionica je stabilna. I sada od njih pet koji kontroliraju 80% kompanije, sad zamisli da ovaj ovdje kaže ja prodajem sve svoje dionice i ulažem ja to u Bitcoin, Bitcoin je budućnost. Uh -huh. I onda on rasproda sve, onda ovaj kaže čekaj malo pa ni ovaj nije lud pa rasproda, pa svi rasprodaju sve, ruše ovo dolje, jednostavno bježe, čar, jer jednostavno Bitcoin je budućnost. I sad ovaj ovdje, on možda nema ništa protiv kriptovaluta, ali u, u strahu od masovnog egzodusa svih drugih ljudi, on jednostavno Dobro. konstantno pumpa narativ da su kriptovalute loše, da Bitcoin ne valja, da, da je to sve jedna velika piramida, jedna velika prevara i tako dalje. I neko moje mišljenje, da mnogi od ovih milijardera, milionaša i na Balkanu i u svijetu guraju taj narativ da je kripto nešto loše samo zato da zaštite svoje pozicije u, u sustavu u kojem su oni navikli funkcionirati posljednjih 20, 30, 50 godina. Da, da, svojde, se svojde, oni boje masovnog egzodusa ljudi, znači da se krene sve živo rasprodavati i da se sve krene prebacivati u totalno jedan novi sektor, znaš? Tako je, pa da, mislim odmah bi firme propadale, mislim ako gledamo naše tržište, ono se nije oporavilo još u od Ma ja sam samo slikovito. Ali da, naravno, naravno. Reci ti meni, primjer. reci ti meni, tvoja generacija 19-godišnjaka, po nekoj mojoj procjeni, kad uzmemo samo najveće gradove u Hrvatskoj, 7-8 najvećih gradova i, i tako dalje, to sam čak negdje vidio te podatke, petak na večer, preko 120 tisuća mladih ljudi provodi noć u noćnim klubovima. Znači, ulaganje u vipove, ulaganje u separe, ulaganje u, ludila, naravno nemam ništa proti toga. Međutim, ovaj, svako bira svoj put i svaka, svaka generacija mora proživjeti na svoj način određeni period. Znači, apsolutno ja ne osuđujem. Međutim, kakav je osjećaj ostati doma, petak, subota na večer, kakav je osjećaj pročitati neku novu knjigu, pogledati neki novi seminar, ul ulagati nešto, kopat po nekom svom projektu do 4-5 ujutro ovaj, i znati da je cijela tvoja generacija recimo večera svani i da im je savršeno jer jednostavno ps, njima je dobro. Uh, mindset nisu postavili puno više tako da budu nezadovoljni sa svim živim ovaj, što ih trenutno okružuje, a ti znaš da ideš negdje drugdje. Ti znaš da ideš nekim drugim putem, znaš da ideš u tom nekom svom pravcu i kakav je osjećaj održava taj fokus? To nije jedan dan, dva dana, pet dana, jedan vikend. To su faze vjerojatno u mladosti kad imaš i uspone i padove, i preispitivanja, i dobre i loše dane. Kakav je osjećaj jednostavno ostati na tom putu i, i ne pokleknuti uz pritisak jedan koji nosi ova nova generacija i, i cijela jedna masa oko tebe? O, super pitanje, stvarno. Pa evo ga, rekao bi, nije lako definitivno, ono nije lako definitivno, ono pogotovo ako tu i tamo otvoriš Instagram, vidiš ostala ekipa, ono klubovi, boce, ono zabava, svi plešu, svi pjevaju i to, ali nekako s vremena na vrijeme navikneš se na to i ono shvatiš da jednostavno nisi dio te ekipe i da se odvajaš od njih, ne, ne zato što sam ja možda ne, nešto bolja osoba, ne znam ti šta, nego jednostavno zato što imam svoj drugčiji put koji oni jednostavno nemaju i to toliko ne interesira. Meni je to fora, meni to interesira i ljudi s kojima se ja družim su slično ovakvi kao ja. Ja imam svoju ekipu. I do, zapravo dosta moje ekipe i starija od mene, tako da družim se s, s ekipom tom koja, ono, ima i velike ciljeve koji baš rade prave stvari, to koje je isto, isto koja ja, ne idu, ne idu van, nego ostanu doma šljakat, raditi na sebi, slične stvari. Tako da, mislim, a, ako si sam, a, može, ali s vremena morat ćeš se naći kao nekakvu, to će se sve posložiti, ali a, moraš naći neku ekipu kojoj pripadaš i s kojom ćeš moći ono, izmjenjivati svoje ideje i nekakav svoj mindset i slično. Ono Nije definitivno lako sam, ali dugoročno ovo, ako nađeš takvu nekakvu ekipu, bit će, puno, puno, lakše. Odlično. Gledaj, nemam ja ništa protiv izlazaka, ali Naravno. budi frajera koji pa digni izlaske na veću razinu. 52 petka, 52 subote, 104 izlaska, isti klub, isti se pare, 150 tisuća kuna si potrošio. Ja kažem, pa čovječe, pa imaš Rajn je 20 eura let u Pariz, 20 eura let u London, pa možeš proputovati cijeli svijet, pa izlazi, pa, pa pro, pro, prođi ti si dvije godine potrošio da budeš baja u lokalnom klubu. Jer me kužeš, znači nije stvar, da, da. uzmi ekipu, uzmi curu, uzmi dečka, uzmi ženu, idi negdje čovječe. taj način koji živiš, digni na veću razinu. Ne moraš ti biti investitor, kužiš neko. Ovaj, pa, ne zarobljen u tom nekom, ovaj, u tom nekom mindsetu. Reci da, opet, evo, samo ako se mogu, opet ima ove ekipe što... Bio sam i ja par puta u klubu, ni jedan nisam bio, naravno ali opet ima ova ekipa, znaš, ono, dođu o, Disquare, ono, sve obučeni, ono, na njima, ono, 20.000 eura, kako bi se reklo, a dođu tamo, onda, onda mole, ono, za bocu, mole da, da im natočiš malo, odu na šank, ono, pa ne znam ti nija, znaš, ono, uvijek ima tog, tog fake lifestyle s te strane. Reci mi, ja sam mi malo vratiti na temu, što je bilo taj trenutak koji te lansirao, N, n, nisam, ja se ispričavam, nisam napravio dobar research Dobro, u tom dijelu, uh, vezano za taj oglas, što je bilo, dao si neki oglas na Linkedinu, uh, priča je eksplodirala, koja je bila tema, što je bilo? Uh, tako je, znači ja sam ti 2.20. u šestom mjesecu, ja sam ti zapravo otvorio LinkedIn 2019. i Ja sam ti tad ono malo nešto konzumirao sadržaja, tamo komentirao ko, po koju objavu i to. I onak, fakat sam vidio da LinkedIn ima baš potencijal, da je onak, znači, od moje ekipe niko tamo nije bio, ja sam tad imao 16 godina i niko živ od moje ekipa, ali su bili ova ekipa, ono, vode startupe, direktori startupa, slično. Ja, evo, mogu se pohvali zbilja da sam uh, do sad upoznao od svih hrvatskih firmi, od svih ovih glavnih tehnoloških startupa i slično, da bilja znam sve direktore i to, i to mi je sve LinkedIn donio, stvarno, evo ga, LinkedIn s te strane je fantastičan. I ja sam ti koristio to određeno vrijeme LinkedIn i uh, 2026. mjesecu ja sam na kao dobio ideju e, ajde idem ja, jer sam nešto gledao na internetu kao da se zaposlim, ali svi su ti posao bili za studente, znaš, ono, uh, kao uh, ekipa koja je već na faksu i to, a ja sam tad još bio u srednjoj školi ja ono, kažem, a evo te, di ću ja naći posao, vamo tamo, kaže, ajde, imam ja LinkedIn, idem ja proba tamo staviti, pa ono, kut puklo da puklo, ono, ajde, valjda će se javiti jedan, ako se ne javi jedan, ajde, šta ima veze, kod da će iko vidjeti. I ja ti objavim post koji ti glasi od ovako kao imam 17 godina tad, imam uh, 17 godina, uh, tražim, uh, idem u srednju školu, tražim nekakav ljetni posao, ako molim vas možete me na nekog preporučiti ili komentirati objavu ili tagirati nekog ko zna da zapošljava i slično. I meni je taj post eksplodirao i baš ono otišlo viralno i tad su ono brojni mediji zvali i KRT i bio sam i na dnevniku i slično. I brojni mediji su pisali i od onda ovoga na LinkedInu baš sam našao taj posao, javio mi se, bilo je tu dosta ponuda, odabrao sam ovu jednu Uh, jedan start up u kojem sam radio pa dvije dvije godine. Uh, I od ove godine, jest od prošle 2020. osnovao sam na svoju marketinšku agenciju. Tako da s te strane, a što se tiče drugog dina, uh, od 2021. od uh, četvrtog mjeseca, znači to je već ajmo reći skoro dvije godine, malo vanje, godinu uh, i devet, deset mjeseci, ja objavljam svaki dan, znači svaki, svaki dan, i ono svaki drugi, svaki deseti, nego baš svaki dan, tako da svukupno već imam uh, oko 600 postova za redom. Gospodski, baš gospodski. Reci mi što kažu profesori u školi, ima jedna, ima jedna izreka, kaže, uh, starije generacije su nas odgajale za svijet koji nećemo doživjeti. Da li sada profesori odgajaju sadašnje generacije za budućnost koju oni neće doživjeti? Da, pričamo o zastarjelom školstvu, pričamo o sustavu u kojem i dan danas nema financijske edukacije po školama, pričamo o tome, o informatici, o, o, školama koje imaju manjim sredinama 30 učenika u razredu, dijele dva računala i tako dalje, i onda pojaviš se ti u jednoj takvoj generaciji. Kako oni gledaju na tebe? I, jer putaš da. na ciljeve koji su veći od njihovih ostvarenja. Da, uh, pa znaš kako. Uh, bilo je vrlo interesantno ovoga, to doba uh, kad su već svi čuli i slično. Uh, baš od profesora i onda znaš ono kad, kad jedan profesor sazna pa kaže drugima u zbornici i, i slično. Baš sam imao svog razrednika, evo ga, ako gleda, uh, oj, pozdrav, pozdrav, Josipa Jukića, najbolji razrednik, on je profesor geografije i moj razrednik ujedno bio, on me baš uvijek podržavao i ono im, imao sam naravno tjedana kad sam imao jako puno posla još sam išao tad u glazbenu školu uh, srednju glazbenu i baš sam ono nekad je bilo kad sam ono spavao šta ja znam 3 4 sata maksimalno dnevno i uopće nisam stigao ući za testove i slično i on mi je uvijek izašao susret uh, i se dogovorio s drugim profesorima da mi preskoči ispit da me ne pitaju taj dan i slično i onda mi je ono uvijek mi je rekao kao ajde dobro ti sad radiš na tim nekim drugim stvarima, škola tebi nije toliko bitna, ja to razumijem i uvijek mi je davo potporu sa te strane, tako da zbilja mogu reći da sam imao sreću s profesorima. Reci mi, bi li volio da potraje malo ovaj bear market, vraćamo se malo na kripto, pa da imaš malo više vremena za kupovati, dokupljivati, investirati i tako dalje. I reci mi, da li tradaš, da li te to zanima? Mene osobno ne, ali eto čisto mnoge generacije, Mlađe žele čak preskočiti i taj dio investiranja u neke dobre projekte, nego oni bi htjeli malo leverage, malo poluge, malo ovo, malo ono, isto tako, ubrzati cijeli sustav. Da li tebe zanima taj svijet uopće? Uh, pa leverage da, ovako, ovako, sad ću ti reći, tradam, ali tradam ti na osnovama analiza koje radi moja ekipa iz osnovne škole, oni su ti već, baš evo ga, dvije, tri godine već su na marketu i ono i radi svoje analize i slično pa meni tu i tamo pošao neki signal izbilja sam prezadovoljan s te strane a ekipa koja ti je baš e sad ja sam ti u kriptu skoro tri godine E, a problem je kad dođe nova ekipa, oni ti uglavnom vide ove storije, naš ono, od ovih nekakvih Balkanaca ili nekakvih tamo, stranaca koji ono puta, znaš ono, kad odeš na ono postotak i onda 100%, 200% i onda vide gore leverage ono 50, kaže idem ja staj 75, 100 leverage-a i onda im ugase. Znači za ljude koji ne znaju čisto da objasnim, leverage je pologa i ako vi uzmete leverage recimo od puta 50, 50x, ako... On, nekakav, ako vi recimo tradajte recimo Chainlink, il, Bitcoin ili Ethereum, ne znam šta god, ako samo 2% padne dolje, ako ste se vi recimo kladili na long, a samo 2% padne cijena, vi ste izgubili cijelu poziciju. Ako vi stavite 1000 eura, izgubili ste 1000 eura, ako je puta 50 leverage, jer jednostavno 2% puta 50 je 100%, i gubite cijeli svoj nalog. Tako da to je, to je jako, jako riskantno. Ako ne znate šta radite, možete vrlo, vrlo brzo spušiti sve pare. Ja kažem ljudima, ako niste educirani u tom svijetu, veće su vam šanse da u kazino. Doslovno, slažem se znači, potpuno se, da. Znači veće su šanse, ide u kazino, stavi na crveno, možda padne crveno. Ovdje ti se samo crno piše. Da, pa definitivno. Ono, još najgore ako dobiješ, ako te prvih par puta potrefi da dobiješ, onda ćeš smisliti kao, ma ja sam tu genijalac, sad šta god ja, ja stavim, idem ja, uh, dobit ću sigurno. I likovi krenu stavljati zarade ono 200, 300, dolara, onda krenu i onda stavljaju 100% nalog i bam, odjednom sve se sruši i izgubi cijeli svoj nalog. U zadnjih par dana 700 milijuna dolara je izgubljeno, znači što su eliminirali ovaj, svi koji su imali short pozicije za Bitcoin, Polikidira. svi su pometeni. I mno, zaključak mnogih je da se cijela ova sad pumpa koja se dogodila, u biti da je manipulacija da se sve to eliminira jer jednostavno na, na tržištu zbog makroekonomske situacije, zbog svega, zbog ratova, zbog krize, zbog recesije, kažu da još uvijek ne postoji uporište po kojem bi Bitcoin sad, baš sad, danas trebao ići na, sutra na 25-30 tisuća i da je sve ovo sad doslovno se dogodilo kao jedna manipulacija gdje su svi pometeni koji su šortali na primjer. Da, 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 vrlo, vrlo moguće. E, veliki igraju. Veliki igra je opasno, znači. Ma pa veliki uvijek zaračuju na malima i to će uvijek tako biti. Možeš li ti savjetovati nešto svojoj generaciji koja ima želju da uđe u kripto, još uvijek ne znaju, razmišljaju što bi, kako bi. S jedne strane treba ulagati u kripto, ti mu govoriš da uloži u kripto, a on treba uložiti u u, u dvi boca crnog Džonija i, i, i moje to ovaj vikend. O čemu ovaj priča? Kako ulaganje? Što bi ti savjetovao? to je svoje generacije. Da li da nađu neki balans, da li da pokušaju se malo razvijati, živjeti život koji žive ili da se odrede odmah. Ja mislim da svako ima izbor, nije to ili ili. Nije to, da, ćeš da, da. biti neuspješan zato jer ideš van večeras i zato jer živiš život kakav živiš. Ja mislim da svako može naći balans. Međutim, tim ljudima netko treba reći da se balans može naći. Oni jednostavno kao da su, kao da su pogubljeni, kao da misle ja to ne mogu, to nije za mene, Neću pročitati svoju prvu knjigu, neću otići na svoj prvi seminar, neću potrošiti pet sati gledat nekog podcastera. Izađe nakon 20 minuta jer mu se ne sviđa što je ovaj pričao, a nije mu dao šansu jer baš u 35. minuti je počela tema koja bi mu možda život okrenula da je poslušao. Da, baš, baš dobro. Što štanje. bi ti poručio svoje generaciji? Da ne odustaju, što? Pa definitivno da ne odustaju, ono, baš kao što si rekao, svako ima izbor, ono, ne znači ako ti danas ideš u klub da, da sutra ne možeš učiti o kriptu. Mislim, to je normalna stvar. E sad, što se tiče kriptu, uvijek bi rekao ono, prvo edukacija i to, to je najbitnije. E sad, može se... E sad, pitaju me ekipa odakle da krenem učiti slično. Recimo, tvoj kanal je super. Pogotovo za novosti. Izvrstan. Recimo, ja bih preporučio... Ima jedan uh, intervju uh, koji ja uvijek preporučujem ekipi i tu je jako dobro objašnjen i blockchain, i ethereum, i bitcoin, uh, ne kupišu na YouTube, Aleksandar Matanović, on je inače uh, CEO, uh, to je direktor firme iz Srbije, najveće uh, mjenjačići u Srbiji, čovjek je na najspe, najjednostavniji mogući način obja, objasnio kako funkcionira Bitcoin, kako funkcionira blockchain, smart kontrakti, znači sve, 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 izbilja, to je ono, ja sam to pogledao 5-6 puta sigurno, znači pre dobar intervju, e sad, uh, uvijek bi ono i savjetovo da se krene, naravno, uh, djelovat, znači svako može napraviti nalog na mjenjačnici naravno ako 18 plus godina, ali recimo da napravi nekakav nalog na binance pa da kupi šta ja znam za desetak, 15-20 dolara, ne kupi Ethereum-a, Bitcoin-a, šta god, čisto da vidi ka kako sve to točno funkcionira, nek si pošalje na volek da isprava, jel to zbilja radi, kako se kreću fijevi i sl. Znači, ono, da, da krene već postepeno primjenjiva to i onda će vidjeti zapravo vrijednosti kriptovaluta, i rekao bi ono najbolje u svih strategije naravno DCA i dollar cost averaging i ko ne zna šta je to mislim da je Jure točno radio u nekom svom videu uh, više ja ću kako to funkcionira da, tako da. ja bi dodao na ovo sigurnost možda je teško početnicima razmišljati o tome ali mislim da je jedna od najvažnijih investicija svakoga ko ulazi u kriptovalute u vremenu koji je ispred nas, da se kupi eksterni novčanik, A da se kupi da. ledger, da, da. da se kupi, da čuva svoje stvari. Znači, to je, to je osnovica koju su sve više ljudi postaju svjesni nakon što se događalo, sve nakon svega što se događalo prošle godine, nakon FTX-a, nakon Celsiusa, nakon mnogi. znači, da. mi pričamo o tome, da je preko 5 milijuna ljudi prošle godine u biti ne pričamo mi o tome o tome se ne priča ja ja ne primjećujem da se taj narativ spominje preko 5 milijuna ljudi je ostalo bez svojih naloga mm. oni nisu ostali ono znaš uložili su pa je nešto palo pa su krivo procijenili da. oni su ostali bez naloga kriptovaluta držiš na mjenjačnicama to nisu tvoje kriptovalute ti imaš tamo nalog vidiš neke brojke i to je to tvoje kriptovalute su tvoje kad stoje na tvom novčaniku na držiš ono što, što si spreman kupovati, prodavati, uh, tradati, razumiješ? Znaš ono, mm. cijena skoči, trebaš prodati dok ti odeš na svoj volet, dok ti prebaciš sredstva, dok ti, znači, pala je cijena, izgubio si priliku, gotove. Znači, onaj dio s kojim si spreman ti trgovati, uvijek drži na menjačnici, Ali ono, na što računaš, imaš, što ja znam, Mladi, dečko i kupio si za 10.000, radio si ovo ljeto nekoliko poslova, uštedio si 10.000 eura, kupio si pola bitcoina i kažeš, mm. e ja ću ga držati do svoje 30. godine. A sad imaš 19. Pa što će ti to na mjenjačnici? Baš. Kupi si ledger, spremi to na leđer i ti I si kuža, A ne da ti gledaš svaki dan, je li danas moja mjenjačnica propala? Je li da. danas neki CEO popalio lovu? Je li danas bio napad na bridge, je li danas bio hakerski napad, je li sutra... netko sutra neko prebacio ko što su prebacili da. sa ftx na Alamedu pa neka tamo cura zatukla se u tri loša trejda, tvoje novce, tvoje kriptovalute. Da. Znači, drži dakle. ti to na sigurnom prijatelju, da. drži ti I teta, to na voletu. Zna mi reći ono kao Binance, ma ko će hakirat Binance? Pa evo ga samo da kažem da je Binance bio hakiran 2020. ako se ne veram za 40 miliona dolara i oni su to vratili svojim ulagačima, ali mislim, ko, ko tebi garantira idući put ako oni budu, ne daj Bože, hakirani, da će se oni vratiti te novce. Evo ga, FTX odličan primjer, ako se samo mogu nadovezat, uh, ja sam FTX kupao od 2021. po 20 dolar, onda sam ga prodao na nekakvih 60, Uzeo sam tu puta 2,5 puta 3 na kraju. I zbilja ono, meni je bila, bio fantastičan coin, ono, imao je ogromnu perspektivu i slično. Ja sam se pričamo si... o FTT FTT tokenu, li Tako, tako je, FTT token. E, samo dobio se znači, To je toliko tolko moćan moćan mjenjačnica bila. Oni su imali i svoju arenu, imali su sve svoje uh, znači gen, genijalno jako puno kontrakta su s ostalom ekipom, s ostalim blockchainima sklapali ostalim projektima. Ja sam se u to vrijeme stavio na svoj LinkedIn kao da sam investitor u FTX. To je bilo 2021. kad ono nije bilo ni nazak da će on propa, znaš, ono bio predobar projekt. Ja stavio kao da, da sam investitor u FTX-u. I meni ti se dnevno javlja, pa i sigurno jedno dvoje, troje ljudi minimalno, i pitalo kao, e, možeš me spojiti sa Sam Bankmanom, možeš me spojit da, da investiram, ja sam iz ove neke firme, želim projekt s FTX-om. Znači, ja sam skužio da je to zbilja ono, da se to zbilja rade fantastične stvari, ja ono, haj dobro, mislim, i, i fakat ja evo ga, do dan danas ne vjerujem šta se to desilo, stvarno ono, projekt je bio, pre, ja sam bio preoptimističan u vezi njega, nisam na kraju imao zapravo ništa para jer tad kad sam izvadio puta tri, više se nikad nisam vratio, F, FTT i sad mi je drago, ali s druge strane, to je bilo, bilo jako perspektivan projekt i mislim, niko, niko ne garantira da su, danas, sutra, Binance, ne daj Bože, koji je isto, isto fantastičan da on neće propast, da ga neće napast i slično. Također, jako je puno upozorenja sad u zadnje vrijeme baš oko ovih ostalih mjenjačnica recimo Crypto.com, Kucoin, Gate.io i ostale, ostale ekipa. Gemini. Da ljud... Tako je, na primjer, da ekipa makne sve svoje fondove sa toga sve što ima. Ja sam, recimo, isto i na Crypto.com-u imao imao neke novce i uzo sam si sad prije par mjeseci, baš sam si sve prebacio, inače koristim trezor. Sve sam si prebacio, stoga na to je ono, sigurno je sigurno, mislim, niko tebi ne garantira, nažalost, da da ćeš ti dobiti novce nazad, ako to, ne daj Bože, propadne. Tako da, sigurnost, definitivno. A reci mi, by the way, kripto.com 20% djelatnika prekriča su objavili da otpuštaju. Mm. Tako da, ovaj, svašta će se tu događati. Vezano za mjenjašnice, ovo će možda gledati tvoja generacija zbog tebe, naravno, jer si ti zvijezda u svojoj generaciji, pa ću se ja nadovezati vezano, vezano za te mjenjačnice i, i držanje novca na mjenjašnici, ima jako dobar primjer. Dobro, sad više kuna nije u opticaju, prešli smo na euro, ali recimo mjesec dana unatrag smo. Uzeo si 100 eura, otišao Dobro. si dolje u kvart, si se spustio u kvartovsku mjenjašnicu, da, dao si ženi 100 eura, ona ti je dala 750 kuna. Mm -hmm. I ti kažeš ne, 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 neka stoje kod vas. Puziš? Mm. Nemaš neka stoje kod vas. To su tvoji novci. Ti si u mjenjašnicu došao samo da razmeniš 100 eura i onih 750 kuna da staviš u svoj novčanik i da napustiš mjenjašnicu. Tako je. I onda dođu ljudi na kripto mjenjačnicu. 20 000 dolara danas donesu u kripto mjenjašnicu svog novca kupe jedan bitcoin i ostave ga na mjenjačnici. Nemaju taj mindset da treba kupiti ledger, da treba kupiti trezor, da treba kupiti eksterni novčanik koji danas košta, ima raznih cijena, modeli ovakvi, modeli onakvi, to uopće nije puno i da ti to sebi spremiš i ono što je tvoje, da ti niko živ ne može, ne može uzeti. Nevjerojatne stvari, zato ako ste mladi, ako gledate ovo, neka prva investicija ne bude baby doge, shiba inu, to <laughs> moon, Coin, uh, i neki novi projekti koji imaju psa na raketi koji ide to nego neka, neka prva investicija bude novčanik, znanje, i pronaći još jedan dodatni posao. A onda ćete tako vi lako ulagati. Onda tako je. On... E, i ako samo mogu još tu jednu priču, uh, znači, uh, to je bilo prije dvije godine, moj friend i ja smo oganjali neki projekt koji je izlazio taj dan na KuCoinu. Uh, imao je, imao je baš kao svoj, uh, izdavo se na KuCoinu taj dan i on i ja smo bili live na pozivu na Zoomu. Uh, I zapravo na Discord, nije ni bitno. Ali uh, planirali smo staviti oko 500 dolara svaki od nas u to i ja sam ono normalno registrirao se na KuCoin, imao sam tamo račun i to. I moj friend također. E sad šta se desilo? Uh, ja sam normalno ušao KuCoin, čekao sam da to krene i moj friend je upisao kao kucoin.com i otišao je na tu stranicu, ulogirao se i ono samo mu se stranica. I on njega pita, pa dobro, kao u čem je problem, ajde probaj opet ući. I on ode baš kucoin.com, uđe na tu adresu i vidi da nema više ništa na njemu. I sad šta se desilo, Freddy krivo upisao, nije upisao qcoin, nego je stavio, mislim, 2u ili 2c, otišao je na krivu uh, domenu i ulogirao se i bam, i sve je otišlo u kipu. A evo ga, jo, još jedna priča, baš si me podsjetio, mene uh, prije par mjeseci kontaktira friend na Instagramu kaže, je Dino, pomaga, ja ono, šta je? Kaže, nestali su mi pare, ja ono, dobro, šta je bilo? E sad, pazi šta je bilo, on ti je kupio trezorno, uh, to jest leđer je kupio, normalno zapisao si one sit frezojeve. On ti to zapisao, ono normalno, 24 riječi svojim redoslijedom i napravio jednu kardinalnu pogrešku, sliko je to mobitelom. Jao. I šta mu se desilo, Haker mu je ušao u mail, ne znam ti nija kako, on je to stavio si je po dešenje da mu svaka fotka koju fotka nam obuda, mu automatski se šalje na Google fotografije, ono Google Drive, i frajer ušao i straže malo galeriju, vidio da je to fotko, ulogirao se u trezore i uzmo sve pare s toga. I takvih, primjere, takvih jedan, primjera je ne jedan. Takvih primjera je, nažalost, I, a ja to gledam s pozitivne strane. Znaš zašto? <laughs> ok, kad ti haker ukrade, ali recimo ti ideš slati tisuću dolara u Bitcoinu prijatelju i krivo pošalješ i ode u nepovrat. Da. Do sada je izgubljeno u ovih deset i nešto godina preko tri milijuna Bitcoina. Mm. Kad netko kaže bit će 21 milijun Bitcoina, Ma nikad neći, ga ne može biti 21 milijun. On može biti, samo ga može biti manje nove generacije koje ulaze, milioni novih ljudi. Sad zamisli koliko će biti grešaka u sljedećih 5-10 godina, koliko Bitcoina će nestati na takav način. Na malim iznosima, 50 dolara, 100 dolara, poslao krivo, krivu adresu, krivi blockchain, otišlo u nepovrat prijatelju. Znači, baš zbog takvih stvari, zbog neznanja i zbog manjka edukacije u biti. Da, da, baš to, baš to. Gdje se vidiš za pet godina? Dobro, pa ovako, definitivno vidim se ko sretnog pojedinca koji pomaže što više ljudi može. Eto ga. Ukratko, stvarno volim pomagati ljudima, bilo to ili kroz nekakve moje savjete, slično ili kroz posao koji radim, zbilja, zbilja mislim da mi je to nekakva misija na ovom svijetu, tako da, definitivno to. Rekao si u, u jednom od intervjua da veliki broj e, cura i dečki iz tvoje generacije koji su uspješni, koji rade neke stvari malo ozbiljnije, da dosta njih planira a, otići na neko vrijeme iz Hrvatske, tražiti vani neke mogućnosti, probati vani, probati se vani, probijati, razvijati i tako dalje. Imaš i ti možda u planu nekad otići, ne kažem sad odseliti pa se nikad ne vratiti, nego ono, na par mjeseci, godinu dana i tako. Imaš li takve porive, takve želje? Pa definitivno, definitivno mislim da nema ničeg loše u tome i da samo može proširiti vidici i da možemo steći nekakva nova iskustva, nove konekcije. Mislim da je to super stvar. Ovaj, imaš i ti nešto što bi želio dodati da ne duljimo sada, mogli bi, mogli bi 100 godina vezano za kriptovalute, vezano za cijeli taj, za cijeli taj svijet. Što misliš još nešto, da, da, da je bitno da bi se onako mo moglo još istaknuti? O, pa evo ga, mislim, osim, osim toga što smo rekli, ono, edukacija, sigurnost, uvijek voli ono da ekipa naravno prati te nove vijesti, jer su to jako bitne, jer ono u kriptu, nažalost, danas jesi, sutra nisi, kao što se desilo sa Celsiusom, ftx i slično, uvijek je dobro ostati ostat u toku. pogotovo sad za vrijeme bear marketa, dosta je zeznuto, jer ono, mislim, sve pada, sve depresije, nikog ne interesira općenito ništa vezi kripto šta se deša, ali baš u ovim nekako trenucima ne smijemo zaboraviti, ima taj fokus i zapravo i pratiti te novosti šta se zapravo sve dešava u pozadini toga što na mediji pišu. A mediji... Mediji komediji.